Dobro jutro, srdačan pozdrav iz Pule. Evo, danas smo u studiju, nismo vani. Nije razlog kiša i kišno vrijeme koje je bilo jučer gotovo cijelog dana ovdje u Puli u Istri, već neke naše interne poteškoće. No, vani je lijep, miran dan, bez kiše, bez bure, tako da će sigurno Puljani i Istrani danas uživati u jednom ugodnom i mirnijem jesenskom danu, za razliku od ovih prethodnih koji su bili sa dosta vlage i kiše. A jedna lijepa vijest dolazi iz Pulske zračne luke. Naime, danas u 12 sati u Pulskom hotelu Park Plaza Histria bit će predstavljen master plan razvoja Pulske zračne luke do 2030. godine. Ova investicija, ovaj projekt vrijedan je 5 milijuna kuna, a sa 3,5 milijuna kuna sufinancirat će ga Europski fond za regionalni razvoj. Dakle, Puljani i gosti do 2030. godine trebali bi dobiti jednu moderniju zračnu luku, vjerojatno i sa više putnika i sa više zrakoplova. A danas će Pula, danas odnosno sutra i preksutra, Pula će biti domaćin 13. susreta osoba sa intelektualnim poteškoćama Istarske županije. Oni će se družiti na sportskom, rekreativnom planu, ali i na planu kulture. Dakle, taj susret osoba sa intelektualnim poteškoćama održava se već 13. godinu, a nazvan je Susret prijateljstva. A ovoga vikenda u Pulskom domu hrvatskih branitelja održan je i 13. sajam rukotvorina nazvan Handmade Fest. Posjetila ga je kolegica Jasminka Kalčić. Više od 200 izlagača posjetiteljima je prikazalo svoju kreativnost, maštovitost, jedinstvenost. Jer sve je na ovome sajmu unikatno. Poput radova ovoga opančara. Za jedan par treba više tjedana rada. Ove opanke je nosila moja mama, nosila moja baka, moja prabaka. Od bake roditelji bili su opančari, pa vjerojatno neke gene imam i ja u tome, pa sam eto naslijedio i izučio. Maslina je na sajmu rukotvorina nezaobilazna. S njom možete i kuhati. Pa mi delamo proizvode od maslinoga drva ili od ulike, jedno poši 50-60 različitih, ali to nisu proizvodi suveniri, to su sve proizvodi uporabni. Znači za doma, za konobu, za kužinu, za kuhinju, za kuhati. Uz tradicionalne na sajmu su se mogli vidjeti veoma neobični zanati. Primjerice stvaranje nakita od pribora za jelo. Od početka smo radili, sam radio namještaj od korijenja i panjeva, onako. Skulpture, uporabne vrijednosti, sad sam trenutno na vilicama i žlicama, kad sam negdje na sajmu ili na nekoj izložbi, onda radim vilice i žlice, kad sam doma, onda radim kuću od slame. Tako da uvijek nešto ima, da tako kažem, neobično u tom nekom mom radu. Posjetitelji su na ovome sajmu mogli sudjelovati i na dječjim i kreativnim radionicama, te u izradi proizvoda na licu mjesta. Do iduće godine i nova 3 dana uživanja u čudesima koje ruke i um mogu stvoriti. A u okviru solidarne ekološke tržnice danas će se u Pulskom naselju Šijana od 17 pa do 19 sati održati Dan jabuka. Biće tu svakakvih jabuka, svježih pa i pripravaka od jabuka, primjerice sokova, marmelada, kolača od jabuka, ocat od jabuka. Biće postavljen i degustacijski stol, pa evo Puljani možete doći, možete kupovati, možete kušati jabuke i njihove proizvode. Dakle, riječ je o jednom ekološkom proizvodu, ujedno zdravom i hranjivom. Evo, toliko za danas iz Pule. Srdačan pozdrav i ugodan dan.